poštovani, po rodnoj ideologiji moram biti ispravan, pa ću reći poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Izjave tjedna gdje vas nasmijavamo. Naime, danas je s nama jedna jako opasna i mračna osoba za koju dio crkve prije nekoliko mjeseci, godina, kad već rekao da je zelena darkerica koja propagira kulturu smrti. Osim toga, napisala je mnogo stručnih studija i knjiga i jedna od onih koja je digla najviše prašine se zove Vražica nosi pradu, a bogovi konfekciju. I našla se u jednom od najvećih korupcijskih skandala kad je putem maila pod navodnicima urigirala za jednu tajnicu. Naime, tada neprikosnoveni moralni autoritet Zoran Milanović je to nazvao sitnom političkom korupcijom. Tako da je današnja gošća definitivno simbol političke korupcije. Gospođo Holy, dobar dan. Dobar dan. Je li bio uvod zanimljiv? Odličan je. Kako se sjećate kao osoba koja propagira kult smrti? Pa ne znam što bih rekla ono. Da. Uzeo sam najbolje iz svega za najavu. Da. To je gospodin Pozaić izjavio, zapravo monsignor Pozaić, kojeg sam, ne znam zbog čega, iziritirala kada sam se usprotivila pokušajima katoličke crkve i klerikalnih udruga da zabrane pobačaj u Republici Hrvatskoj. Naime, moja stajališta su potpuno jasna. Dakle, ja smatram da žene moraju imati pravo na izbor. Sve drugo je, naravno, katastrofa. Povijest je do sada pokazala kako su prolazile žene u zemljama u kojima je pobačaj nezakonit. Politička korupcija, se sjećate, kao jedna od temeljnih stupova političke korupcije. Kad će se pisati roman političke korupcije u Hrvatskoj, vi ćete sigurno biti od svih ovih afera. Ja mislim da vi ste stvarno zaslužili otkaz pod navodnicima. Je. Ja vjerujem da se mogu uspoređivati sa onim grozno korumpiranim sada nedavno britanskim ministrom koji je dao ostavku zato što je zakasnio na aktualac. Ali ja sam sigurna, evo ga, komentirala sam sa svojim prijateljima da se tako nešto meni dogodilo, da sam zakasnila na aktualac, da bi vjerojatno premijer i u tom slučaju tražio mene da podnesem ostavku. Vi ste se zapravo htjeli u životu baviti modnim dizajnom. To je bila neka vaša prvotna ljubav. Evo kratka crtica prije što počnemo na izjave. Pa da, dakle, kad sam bila klinka, mislila sam da je to najljepši posao na svijetu. Upisala sam školu primijenjenih umjetnosti, završila sam tamo smjer odjevnog dizajna. Međutim, onda su me nekako interesi odveli dalje. Imala sam veliki broj i revija, i izložbi, i šešira, i toga, ali sam shvatila da ako ću se baviti s time, da ću biti kruha gladna. Kruha gladna, pa sam eto ga odustala od toga. Ajmo mi na našu temu. Idemo na prvu izjavu, to je broj 5, pa se vraćamo. Kažu naši šefovi treba sjest za stol. Oni su već par puta sjedili, ali nisu se niš dogovorili. Bolje da se dogovaraju stoječki. Evo, prije tjedan dana Slovenci su poslali točno, ja ne pamtim te brojke, pa evo, 14 kazni. Prije 4 dana Hrvati su poslali 11 kazni. Ratujemo kaznama. Kako se čini taj rat kaznama? Pa evo ga, ja bih se potpuno složila sa mišljenjem vašeg gledatelja. Dakle, da im treba savjetovati da više na sastancima ne sjede nego stoje, pa bi možda donijeli nekakvu odluku. Ja se ovako uvijek volim biti politički nekorektan, pa se nas zove izmed Slovenija. Jesu to stvarno dobrosusjedski odnosi? Pritiskali su nas kad smo ulazili u Europsku uniju, pritišću sada, šalju kazne. Evo, zanimljiva činjenica, ona ko neće platiti kaznu, zabranjujem u Europsku uniju. Mislim, ispada nekako da kad se pogleda taj okolni naš krug, da nam oni najviše stvaraju problema. Mislim, to je moj dojam. Evo, koji je vaš dojam? Ja mislim da mi napokon trebamo shvatiti da se vanjska politika ne vodi po pitanju dobrosusjedskih odnosa i prijateljskih odnosa, nego na temelju interesa. Dakle, države trebaju naći nekakav zajednički interes. To je uvijek polje kompromisa. Nikad u stvari ne bi trebala jedna strana postići maksimum od svojih zahtjeva. Ja osobno smatram da arbitražna presuda nije tako loša za Hrvatsku. Imali smo jako velike sumnje s obzirom da je cjelokupni proces bio kontaminiran i na neki način je zaudarao na korupciju.
slovenske strane. Međutim, njima se sviđa ovaj dio što se tiče teritorija. Da, ali oni nisu dobili ono sve što su tražili. Da, ali oni jednostrano implementiraju. Tako je, ovaj a na Svetoj Geri se nisu. Tu kao ništa, da. Pa mislim, i još na kraju... To je, mislim, klasično političko licemjerje. Pa, znači, to je nekakvo maltene reketarenje, zato što smo u Europskoj uniji, sad imamo pritisak OECD, Schengen... Mi smo sada jedni i drugi u Europskoj uniji. Da, ali nismo Schengen, OECD imaju neke stvari gdje nas mogu pritiskati, pa eto. Da, ali zato postoji, znači, međunarodna politika, postoji europska politika, postoje odličene lobističke grupe. Hrvatska treba znati što je njen interes i najbolji princip po mojem mišljenju je da se zbog šnicla ne zakolje krava. Mi moramo znati šta u stvari želimo i na koji način želimo razvijati i Hrvatsku državu i općenito naše međunarodne odnose. Ja osobno smatram da ovo nije baš najbolje. Plenković slovi kao veliki poznavatelj, dobar je sa svima tamo, pa nije baš uspio nešto izlobirati, izgleda. On je sada premijer, dakle on više nema poziciju europarlamentarca, dakle njegova pozicija je sada drukčija. Vi znate na koji način izgleda u stvari HDZ i na koji način funkcionira HDZ i na koji način oni moraju isporučivati politiku prema svojim, znači, biračkom tijelu. I ja osobno smatram da vjerojatno Plenković intimno kao političar i kao osoba smatra da i ovo nije tako loša varijanta za Hrvatsku. Međutim, da ne bi bio okrivljen od strane njihovog biločkog tijela da je na neki način prodao hrvatske interese, izdao hrvatske interese, da nije dovoljno nacionalno osviješteni političar, onda se evo ga ovakve stvari događaju umjesto da... Ove prijetnje u smislu da eto, one koji neće platiti kaznu, neće moći ući, to je već jedna stepenica od strane Cerara i Javca. Da. Pa tako možemo i mi do... Pa možemo. Sad se međusobno kazne, zabranjivati ulazak, gdje je kraj? Možemo, je li kraj nakon slovenskih izbora? Ali šta ćemo izbora? Sa time postići na kraju? Je li će biti kraj nakon slovenskih izbora ili kako to vi gledate? Pa definitivno ima i unutarnje političkih razloga zbog toga. Svi sad trebaju pokazati mišiće, mislim pokazati da su, evo ga, brinu o nacionalnim interesima, ali... Svi moraju biti nacionalisti. Svi moraju biti, evo ga, nacionalno silno osviješteni. I to je, nažalost, modus operandi koji se provodi i u Hrvatskoj, a nažalost i u drugim zemljama koje su nastale raspadom bivše Jugoslavije i zato smo tu gdje jesmo. Druge države gledaju svoje ključne interese, na temelju tih interesa postavljaju svoju međunarodnu i općenito gospodarsku politiku, jer gospodarska politika u jako velikoj mjeri u stvari utječe na međunarodne odnose. A mi evo ga i dalje se ponašamo po principu ko nam je prijatelj, ko nam je neprijatelj. Ajmo mi sa tog principa na našu sljedeću izjavu. Bude li rezultat toga posjeta rasvjetljavanje i sudbine i jednog nestalog branitelja ili civila, smatrat ću ga uspješnim. Razarao Vukovar, doveo do 15.000 mrtvih u Hrvatskoj i onda takvi isti sigurno da nemaju kredibiliteta raditi ovakve provokacije. Evo, 26.2016. su se susreli u Dalju, onda prošle godine otkazan Vučev posjet. Svi su iznimno šokirani, i lijevi, i desni, i srednji, pozivom predsjednice Vučiću. Razne teorije se stvaraju. Ona je sad u nekakvom najboljem rejtingu. Raste rejting. Što vi mislite zašto je baš sada pozvala? Znam da je to toliko kompleksno pitanje, ali... Nekako i svi njeni ljubitelji i kolumnisti koji je podržavaju se pitaju zašto sada. Neki razlog postoji. Koja je vaša teorija? Pa naravno, ja mislim da je dobro da se uspostave nekakvi normalni odnosi sa Srbijom i da je normalno da se predsjednici država nalaze i da pokušavaju razgovarati o
obostranim interesima i da pokušaju riješiti ono otvorena pitanja. I to si govorio, ali tajming. Znači imamo sad izložbu u UN-u. Gledajte, mislim, tajming je uvijek ono. Da nije sad izložba, možda bi bilo nešto drugo. Nažalost je situacija u hrvatskoj politici tako da je uvijek nešto. Ili netko nešto izjavi, pa se onda, ili je presuda generalima, ili je presuda njihovim nekakvima koji su u Hagu. Dakle, uvijek je... Evo što kažete, pa evo recimo desni stroj, generali svi traže ispriku, Karlovac, Ogulin, Virovitica uvijek će biti srpske zemlje ili bit će, nikada Glina neće biti Hrvatska. To su neke izjave njegove iz prošlosti koje mu, eto, dok se ne ispriča, vele nije dobrodošao. Pa dobro, i naši su predsjednici znali svašta izjavljivati. Sjećamo se izjava Stjepana Mesića u Australiji koju je imao. Mislim da se treba ipak imati na umu da se sada radi o predsjednicima država. Ljudi zbog unutarnje političkih razloga i nekakve političke koristi su skloni svašta izjaviti. Nažalost, vjerojatno dobar dio njih takve stvari i misli. Ali kada dođete na poziciju predsjednika gdje morate, znači, provoditi politiku neke države, mislim da je besmisleno inzistirati na isprici sa jedne ili sa druge strane. Ako ne želite da se stvari rješavaju, da se stvari promijene, onda ćete inzistirati na tome da se ispričavate, jer onda neće biti ništa. Ja mislim da se trebaju rješavati problemi. Evo, zanimljivo je, citirat ću da ne bi ispao, kak se zove, da krivo govorim. Znači, Milijan Brkić, koji spada pod navodnicima u žešću desni struje, rekao, mislim da je krajnje vrijeme da spustimo loptu svi zajedno i da se prestanemo baviti prošlošću. Te da jednostavno shvatimo da smo susjedi, da smo naslonjeni jedni na druge, da moramo živjeti. E sad, s druge strane, imamo Bojana Glavaševića, koji se smatra više lijevim liberalom SDP-a. On je rekao, to je čovjek čiji posjet apsolutno ne podržavam, dijalog sa Srbima apsolutno da, on nije dobrodošao. Znači, kako sad to vi komentirate? Znači, imamo s jedne strane Brkića, koji po svim nekim parametrima razumijete... Sve su to razlozi dnevne politike. Dakle, pa predsjednica je naravno bliska opciji od gospodina Brkića. Ona je sada nestranačka, naravno, s obzirom na Ustav Republike Hrvatske, ali znamo da je bila članica HDZ-a i da je na tu poziciju došla upravo zahvaljujući HDZ-u. Tako da mene ne čudi u stvari ovo što je Milijan Brkić rekao. Dobro, Glavašević... Pa i s njega s jedne strane razumijem, dakle, on je oporbeni zastupnik, pokušava podignuti rejting svoje političkoj opciji, a trebamo imati mislite na umu. Mislite da se može rejting SDP-a sa ovakvim stvarima? Koliko ja osobno mislim da ne, ali znamo da su političari SDP-a pokušavali kontinuirano osvojiti ne znam, naklonost desnog biračkog tijela, iako je to uzaludna misija. Dakle, ja mislim da se na taj način ne može ništa, ali treba imati na umu i da je, nažalost, mislim, Bojanov tata, eto ga, dobro, to poginuo znaju u ratu i treba imati s te strane isto razumijevanja. Ok, Vučić kaže nestale osobe, granice, Kolinda kaže, gospođo Kolinda, iste stvari. Hoće li biti još jedan susret protokolar gdje ćemo se nešto potpisati, pa će svi reći neke lijepe rečenice. Mi njima nećemo dati neke podatke koje oni traže. Oni nama neće dati sve to nekako opet. Pa to ćemo vidjeti. Dakle, ako neće biti dijaloga, ništa se neće dogoditi. Dakle... Uvijek pričamo o tome da treba dijalog, pa se neko susretne. No. Kad se podvuče crta ispod tog sastanka, rezultati su u praksi skoro pa nikakvi. Tako se vrtimo godinama. Ali opet, prvi korak zna biti jako sitan i mali, ali ipak prvi korak. Ne. Tako da mislim da ne treba unaprijed očekivati da neće biti apsolutno ništa od tog sastanka. Dakle, ja definitivno ne podržavam većim dijelom politiku predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, ali mislim da je u ovom konkretnom slučaju u pravu. Može. Ajmo na sljedeću izjavu, pa se vidimo. Treba poći od sebe. Što smo mi učinili da riješimo otpad? Pojedinačno. Ništa, trpamo sve u istu kantu.
E, ako je neko kompetentno za ovu temu, ne treba ni uvod, to ste vi. Prvi veljače je iza nas. Jesmo mi toliko ekološki neosvješteni, kako Bandić kaže, jesmo li toliko, pod navodnicima, jadni? Da stvarno i te kante kad dođu, kako on kaže, ćemo vidjeti da će on osigurati i kante i logistiku i to sve, da će se u praksi vidjeti da je ipak naša ta ekološka osviještenost na niskim granama. Ja mislim da je ova izjava gradonačelnika bizarna, jer je na kraju krajeva on jako dugo već vremena zagrebački gradonačelnik. Obaveze Hrvatske prema direktivama, otpadnim direktivama Europske unije poznate su već godinama. Ali on će reći da je tek u siječnju donesen plan gospodaranja otpadom na razini. Da, ali zašto je? Zašto je? Oni su reći, mogli... opet suradnja sa vladom nije bila nikakva. Ne, će mislim, se nema vam tu. Znači, od 2008. godine u Zakonu o otpadu je postojala mogućnost da ukoliko jedinice lokalne samouprave i regionalne samouprave nisu u stanju riješiti ovaj problem otpada, onda država može preuzeti ingerenciju. Nažalost, u Hrvatskoj sve do današnjeg dana, a i danas, ne postoji politička volja da se riješi ovaj problem. Kad nekom sad lupe kazne, ima probni rok od 2-3 mjeseca, neko ko neće napraviti to, ako mu komunalni redari lupe 2-3 kazne, mislim, onda će se ekološki možda svijestiti malo. Pa, ja sam od samog početka tvrdila, kada sam postala ministrica zaštite okoliša, da je najučinkovitija metoda mrkve i batine. Dakle, vi morate dati nešto građanima da bi bili motivirani. To što im možete ponuditi je da imaju manje račune za odvoz otpada ukoliko revno selektiraju otpad. Što mislite, Zagreb je najveći problem? Kazna je ona uvijek najučinkovitija kada nekoga udarite financijski. Od kuće prag, hoće to uspjeti 8 vrećica stambene zgrade za nekoliko mjeseci u Zagrebu. Koliko će to dugo? Gledajte, ne treba 8 vrećica. 7-6 priče. Ljudi isto. Ako se ide na princip sortirnica otpada, onda je najbolja varijanta, dakle, 3 posude ili 3 vrećice, kako god želite. Dakle, u jedan ide miješani komunalni otpad, dakle, onaj otpad koji još ima frakcije koje se ne daju dalje iskorištavati. Jedan vam je biološka frakcija otpada koja najčešće ide na kompostane ili na daljnju obradu. I treća su vam korisne frakcije otpada koje onda idu na sortirnicu i tamo se na mehaničkoj traci izvlače. Vi sigurno znate da li je, to je pod navodnici, uvijek je zovu mafijom, lobijima i tako dalje. Da li su oni bili djelomično zaslužni što se cijeli ovaj proces toliko odugovlačio i da li im je išlo na korist to pod navodnicima bezlađe? Je, oni su kupovali vrijeme. Naime, Hrvatska ima jedinstveni sustav. Sad ne govorim više o komunalnom otpadu, nego govorim o takozvanim posebnim kategorijama otpada. Jedinstveni sustav postoji u Hrvatskoj gdje, znači, nismo organizirani putem takozvanih recovery organizacija i ne trguje se otpadom preko nacionalne burze otpada, nego imamo instituciju koja se zove Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji je usmišljen kao, znači, financijski instrument za provedbu projekata iz područja zaštite okoliša. Međutim, on se istovremeno postavio kao svojevrsni gospodar i burza otpada. Evo jedno pitanje, direktno, da li, zato što ste i požirali taj proces, ste dobivali zbog, kako ste tada govorili, prijetnje smrći, da li mislite da iz tih krugova su dolazili pritisci? Gledajte, ja nemam šta misliti. Dakle, ja sam odradila razgovor sa, znači, ljudima iz tajnih službi koji su mi tom prilikom savjetovali da bi na mom mjestu, dakle, oni meni ne mogu dijeliti političke savjete, ali da bi na mom mjestu puno polaganijim tempom provodili taj proces. Super, super izjava. Puno polaganijim. Da. Znači, dobili ste i od njih jasan signal. Jasan signal, mislim, i zato se stvari u Hrvatskoj niti ne mijenjaju. Mi nemamo laganog tempa, pa idemo na izjavu broj 2. Inspekcija je neovisna o Ministarstvu zdravstva. Farmaceutska industrija se rukovodi vjerojatno prvenstveno momenta financijske profitabilnosti i što prije povratka uloženih sredstava. I njih će trebati pokušati senzibilizirati. E,
Evo, da ne je bilo problema, ovaj citat iz jednih dnevnih novina. Prvo mi se naguzite, a onda lezite onako kako vi žene najviše volite, na leđa s jako raširenim nogama. Imate tešku, to je sad pak druga rečenica, imate tešku autoimunu bolest, tome je Božja kazna, razgovarat ću rađe s vašim mužem, vi ste ovako neračunljive žene. Ortoped iz KC Dobrava, što bi vi rekli da imate muža i da ga pošaljete tamo da malo razgovara s njim, na primjer? Kad bi vam tako neko nešto rekao? Pa mislim, meni je fenomenalno što sada izlazi na vidjelo da je vezano za tog liječnika u kliničkoj bolnici Dubrava bio cijeli niz u stvari prigovora pacijenata i da do sada niti jedan ravnatelj, a jedan od ravnatelja između ostalih bio i sadašnji ministar zdravstva gospodin Kujundžić, nisu reagirali na takvo nešto. Pa moguće zato što živimo u Hrvatskoj. Dakle, u svakoj normalnoj državi bi taj liječnik išao na disciplinski postupak i najvjerojatnije bi dobio i otkaz. Kako nas mediji nekada rješavaju? Ako mediji ne provali neku priču, možeš 10 godina raditi. Mislim, to tako neko ispada u nekim slučajima. Da, pa nažalost, mislim i kada sam se bavila sa politikom i pokušala sam nekakvim standardnim metodama kao saborska zastupnica, zastupničkim pitanjima, da očite ono nepravde koje su se događale prema građanima reagirati. Neki put jako rijetko bi upalilo, nažalost većinom nije upalilo i onda sam im ja kao političarka savjetovala da se obrate medijima, jer nažalost mediji ako se neko nađe u medijima na izložen na taj način, onda se počnu, ne uvijek, ali neki put se riješi problem. Evo, idemo na zadnju izjavu pa se vraćamo u studiju. Ove godine imamo 15 projekata po različitim školama koji također rade u tome smislu. Raditi se i sa školom i sa roditeljima i sa učenicima, očito je to premalo. Evo, nemamo puno vremena, kratko. Statistike govore da vršnjačko nasilje ima uvijek, ali u zadnje 2 godine djevojke se više tuku. Da sad ne objašnjavam statistike, izvukao sam. Što je to da se djevojke više tuku nego prije? Tako neko te statistike. Kako bi vi odgovorili? To uvijek su se dečki tukli, ali u zadnje vrijeme dosta snimaka je zašlo baš to djevojčko nasilje. Ne znam, s jedne strane imamo takve podatke, s druge strane imamo podatke o tome da su današnji tinejdžeri puno odgovorniji, disciplinarniji, da su puno više vezani uz obitelj, da znaju vrlo dobro koje su im ambicije. Dakle, statistika vam je uvijek batina koja ima dva kraja. Ovdje je kriv zapravo? Ili ovdje obitelj, evo, ministar se govori o projektima, ja mislim da leci i neke edukacije ne mogu riješiti ovakve stvari. Gledajte, sve polazi iz obitelji, naravno. Ako u obitelji imate nasilničku situaciju, djeca upijaju takve situacije. Ako se nasilje događa u školi, a znamo da se događa, onda jednostavno to postaje... Ovo je organizirano, oni se dogovore, imamo publiku, imamo mobitele i sve jedan show na internet i tako stalno. Mislim, to je nešto, mislim, onako, ko performance, njima je to zabavno. Da, njima je to zabavno, a sad, da li je to nekakav prolazni trend kojeg su pokupili ko zna od kuda, koji će proći ili se radi o nekom dubljem problemu, ja vam doista to komentirati ne mogu zato što... Ja sam vam pitao, u vaše doba, jeste se vi nekad ako znali za kraće s nekom djevojkom, je li bilo u vašem dobu da se djevojke tukle ovako? Ne, ja kad sam bila klinka, još dok sam živjela na Trešnjevci, mi smo vodili kvartovske ratove. A tak smo i mi, da. Kvartovske ratove, ali to nije baš bila tučnjava, nego smo se znali polijevati sa vodom i tako, ali evo ga, jednom prilikom sam slučajno, nisam namjerno, pogodila jednog dječaka s ciglom u glavu. Uf, dobro da ni prošlo. Hvala vam što ste bili. Vrijeme je procurilo. Nas da je bilo ugodno. Je bilo super. Ako je bilo nešto neugodno provokativno, nas ispričavam. I eto, u neko dogodno vrijeme se vidimo. Dragi gledatelji, vidimo se za tjedan dana. Nas da je bilo zabavno sa gospođom Holly, pa se vidimo. Gledajte nas opet za tjedan dana.